Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti Mreža TV Zagreb. Na posljednjoj sjednici Općinskog vijeća Općine Križ vijećnici su usvojili izmjene i dopune ovogodišnjeg proračuna, ali i proračun za iduću godinu. Križ sljedeće godine planira veći proračun od ovogodišnjeg i to za gotovo 1.350.000 kuna. Općinsko vijeće Križa održalo je još jednu sjednicu na kojoj su glavne teme bile rebalans ovogodišnjeg proračuna te donošenje proračuna za sljedeću godinu. Što se tiče rebalansa, bile su to prve izmjene ovogodišnjeg proračuna općine Križ. Odluka o prvim izmjenama i dopunama proračuna općine Križ za 2021. godinu i projekcije za 2022-2023. procijenjena je u ukupnom iznosu od 45 milijuna 704 tisuće kuna, što je za 2 milijuna 133 tisuće kuna ili 4,89% više u odnosu na planirano proračun za 2021. godinu. Kako je istaknuo načelnik Magdić, rebalansom su procijenjeni prihodi i rashodi koji se trebaju ostvariti do kraja ove godine. Većih pitanja oko rebalansa vijećnici nisu imali. Sandrino Rac tek je tražio pojašnjenje oko smanjenja izdvajanja za sport, koje je smanjeno za 310 tisuća kuna. Rebalans proračuna usvojen je s 3 suzdržana glasa. Pred Kriškim vijećem našao se i proračun za sljedeću godinu. Njega je predstavio načelnik Marko Magdić. Proračun nije statičan akt, već se sukladno zakonu može mijenjati tijekom proračunske godine. Osobno smatram da proračun kao takav koji je prijedlog na vašim klupama je dalje razvojan, da prati kontinuitet i u prilici nekih stavaka koje smo do sad planirali, izvršavali, za koje smatramo da bi trebali dalje i sukladno našim nekakvim potrebama i sukladno problemima i dalje sa terenima i željama građana. Križ bi tako 2022. godine imao proračun vrijednosti 47 milijuna 51 tisuću kuna, što je za 1 347 tisuća kuna više od iznosa ovogodišnjeg općinskog proračuna. Ono što će ovisiti u segmentu realizacije proračuna će ovisiti o tome koliko će se proračun puniti i realizacije planirane neka investicije i aktivnosti, projekti i programi, a to je ovisit će dinamika realizacija i izvršenja iz proračuna u onoj mjeri i dinamici kako ćemo ili nećemo proći na natječajima kojima ćemo se prilivati. Kriški vijećnici proračun za sljedeću godinu prihvatili su sa 7 glasova za i 5 suzdržanih glasova. Uz proračun vijeće je prihvatilo i sve pripadajuće programe koji prate taj najvažniji dokument neke jedinice lokalne samouprave. Na koji će se način koristiti 180 milijuna kuna beskamatnog zajma koji je vlada zamijenila Sisačko-moslavačkoj županiji kao i gradovima i općinama na potresom pogođenom području za obnovu dok ne dobiju sredstva iz Fonda solidarnosti. Jedno to od dva pitanja županijskog vijećnika HSU-a Emila Franjevića koje je uputio Sisačko-moslavačkom županu Ivanu Celjaku na posljednjoj sjednici Županijske skupštine. U suradnji s vladom zaključeno je kako je potreban određen fond sredstava kao predfinanciranje, a vezano uz obnovu ističe Sisačko-moslavački župan. U tom smjeru je Vlada Republike Hrvatske odredila za potres koji se dogodio, koji je izazvao katastrofu, 400 milijuna kuna, a od toga 180 milijuna kuna za Sisačko-moslavačku županiju, što uključuje gradove i općine koje su stradale potresom u Sisačko-moslavačkoj županiji. Sisačko-moslavačka županija je dobila i doznačeno je 101 milijun kuna, grad Sisak 25 milijuna kuna, Petrinja 25 milijuna kuna, Glina 20 milijuna kuna. Sredstva su također dobila i općine Topusko, općina Gvozd, općina Dvor, općina Majur, Hrvatska Dubica, Donji Kukuruzari, grad Hrvatska Kostajnica, općina Martinska Ves, općina Lekenik i općina Sunja. Ovim sredstvima smo mogli pokrenuti sve procese koji se tiču obnove, rekao je župan. Ja vjerujem da će ova sredstva iskoristiti jako dobro i gradovi i općine koji su nažalost stradali u ovom teškom potresu. Mada bi bilo dobro da pojedini gradovi na području Sisačko-moslavačke županije naprave plan trošenja tih sredstava, jer bilo bi dobro da grad Glina se uključi malo više u sanaciju štete kada govorimo o posljedicama potresa i ako tu treba i bilo kakvu pomoć na raspolaganju Sisačko-moslavačka županija. Odgovarajući na drugo pitanje vijećnika Franjevića,
O osiguranju zimskog smještaja za stradalnike u potresu, župan Seljak ponovio je kako svi koji imaju potrebu za smještajem mogu biti smješteni u Topuskom. Odgovor je doprinio i ravnatelj lječilišta Topusko, rekavši kako je za sada samo jedna obitelj iskazala potrebu za smještajem. Mi još uvijek imamo, s jedne strane mobilizirali smo za smještaj stradalnika, dio domova, korisnika domova Petrinja i dom Glina su smješteni bilo u lječilištu, bilo u top termama. Mi imamo smještene policijske službenike za očuvanje i pomoć na granici i s druge strane imamo svoje pacijente. No kapaciteti postoje, smještaj je moguć, samo se jasno treba iskazati želja za smještajem koji će biti riješen u najkraćem mogućem roku, zaključio je ravnatelj Mosler. Nakon 4 godine Kutina neće imati klizalište u sklopu gradske manifestacije Zimska čarolija. Budući da je ova tema podigla dosta prašine među Kutinčanima u raznim grupama po društvenim mrežama, oglasio se i prvi čovjek grada Zlatko Babić. On je istaknuo kako je više razloga zbog kojih Kutina ove godine neće imati klizalište. Jedan od njih su i radovi u neposrednoj blizini gdje je trebalo biti klizalište, a gdje se gradi višenamjenska zgrada. Građani Kutine proteklih su dana doznali da u njihovom gradu ove godine ipak neće biti klizališta. S obzirom na komentare koji su se pojavili na društvenim mrežama nakon takve odluke kutinskih čelnika, vidljivo je da građani tu odluku baš i ne podupiru, osobito jer je bio raspisan javni poziv za postavljanje klizališta. Gradonačelnik Zlatko Babić potvrdio je da klizališta ove godine u Kutini neće biti iz nekoliko razloga. Prije svega, nitko se nije javio na javni poziv za postavljanje klizališta. Druga stvar je da su ove godine htjeli biti oprezni s tom odlukom, poučeni iskustvom od prošle godine. Prošle godine moram priznat da je to bilo jadno, a grad Kutina je za to utrošio dosta sredstava. Znači, zbog epidemioloških mjera mi smo imali ograničenje koliko ljudi može biti prisutno na ledu, zatim posjeta je bila izuzetno slaba, nismo mogli održati popratne manifestacije. I s druge strane, to grad Kutinu košta dosta novaca, a da to u biti ne poluči onaj rezultat da odnosno da se ne dobiva nekako da kažem širi sadržaj. Babić je dodao da ove godine ima još jedna otegotna okolnost koja je utjecala na odluku da Kutina nema klizalište. To su radovi u tu pored glavnog gradskog trga gdje je jedino mjesto gdje možemo staviti klizalište, gdje radimo novu zgradu i ti radovi će biti tijekom cijelog ovog zimskog perioda i oni su sada u svom najvećem intenzitetu. Gradonačelnik je svjestan da je građanima nakon što su 4 godine imali klizalište teško objasniti da će ove godine biti bez tog sadržaja. No ponovio je da grad mora biti racionalan i da je morao prosuditi što je najbolje u ovom trenutku. Znam da je to jako nezgodna situacija kad se na nešto navikneš pa se to oduzme, tako dalje, to jako loše djeluje. Ali nekada moramo biti realni i realno sagledavati te stvari. Babić je ovom prigodom dodao kako će se novac koji je bio namijenjen za klizalište prenamijeniti za sadržaj koji će Kutini ostati trajno. Riječ je o izgradnji skate parka i to u blizini Pumptrack poligona. Država Hrvatska ove godine ima u planu zasaditi 9 milijuna stabala, a svake sljedeće godine po 1 milijun više. O ostvarenju tog cilja svoj doprinos dao i ministar gospodarstva i održivog razvoja Tomislav Ćorić, zasadivši nekoliko stabala u Park šumi Maksimir. Od danas Zagreb malo lakše diše jer njegova su pluća, Maksimirska šuma, dobila nekoliko novih sadnica stabala. Radi se o redovitoj akciji zamjene dotrajalih stabala i pošumljavanju. Radi se zamjenska sadnja i to našim zavičajnim vrstama. Danas smo ovdje posadili i trešnju i lipu i hrast kako bi evo naš park Maksimir bio stvarno jednog dana stara šuma
puna zavičajnih vrsta. Ove godine u Maksimiru je zasađeno već oko 5000 novih stabala, a značaja zelene infrastrukture u gradovima, očuvanja bioraznolikosti i usluga ekosustava svjesni su i u gradskoj upravi. Zaštita parka Maksimir je jedan od značajnih prioriteta za grad Zagreb, tako da svih ovih godina što smo činili nastavit će se i dalje i pojačano da se očuva park Maksimir, da bude otvoren za naše sugrađane i za sve koji dođu u Zagreb i naravno mi se možemo i želimo se podičiti sa našim parkom Maksimir. Kao što je rečeno, sade se autotone vrste svih stabala, ono što je nažalost polomljeno, što je staro, što se treba ukloniti. Uz djelatnike javne ustanove Maksimir svoje cipele zablatio i ministar gospodarstva i održivog razvoja, pritom naglasivši da je krajnji cilj kreiranje niskougljičnog društva do 2050. godine. Ono što je naš cilj na nacionalnoj razini je sadnja stabala u okviru zapravo i naših ciljeva dugoročne održivosti povećati za milijun u odnosu na 9 milijuna koje Hrvatske šume svake godine posade. Dakle, Hrvatska se i u europskim i u svjetskim okvirima definitivno ističe po pitanju bioraznolikosti i zapravo i očuvanja prirode, razine zaštićenih područja koje su u Hrvatskoj u različitim oblicima zaštite na 37% kopna. No plan je svake godine zasaditi po 1 milijun stabala više kako bi se na neki način neutralizirala emisija štetnih plinova automobila stranih turista koji dolaze u Hrvatsku za vrijeme turističke sezone. U povodu Međunarodnog dana volontera 13. godinu zaredom dodijeljeni su volonterski Oskari, a proglašen je i Zagrebački volonter godine. Časna titula otišla je u ruke Davidu Lonjaku, hrabrom vatrogascu DVD-a Kašina, koji nije propustio niti jednu akciju u pomoć, a na svakom terenu dao je 100% sebe. U Zagrebu je svečano 13. put zaredom obilježen Međunarodni dan volontera, dan kada se podsjećamo koliko je volontiranje važno. Ljudi se odlučuju za volontiranje iz raznih razloga. Nekima nudi priliku da nešto uzvrate zajednici ili naprave razliku za ljude oko sebe. Drugima pruža priliku za razvoj novih vještina ili dogradnju postojećeg iskustva i znanja. No, postoje oni izuzetni kojima je volontiranje smisao života. Jedan od njih je i ovogodišnji volonter godine David Lonjak, dobrovoljni vatrogasac DVD-a Kašina, koji nam je za početak opisao kako je sve počelo. Pa živim preko puta DVD-a i od malena sam gledao vatrogasce kako se spremaju za natjecanja i tak, pa onda sam se odlučio ja prijaviti isto, priključiti DVD i sa 18 godina sam se odazvao na osposobljavanje za vatrogasca. I eto, tu ja krećem, volontirati i rad u DVD-u. Za njega je sve počelo kao zabava, ali otkad je pristupio DVD-u nije posustao ni u jednoj akciji, a pobjedi se, kaže, nije nadao. Kolege su me nominirale zato što sam se odazvao na svaku intervenciju, svaku radnu akciju i tako oko rada DVD-a. Eto, znao sam da su me nominirali, nisam očekivao da ću doći do finala. Najistaknutijeg volontera ove godine izabralo je više od 3200 glasova građana koji su prepoznali Davidovo zalaganje u Sisačko-moslavačkoj županiji nakon potresa. Pa išli smo im uklanjati opasne predmete s krovova, znači dimnjake, crijepove, sve kaj je trebao, raščišćavati ceste. Evo što David misli o današnjem stanju volontiranja. Pa mislim da uvijek fali volontera, da nikad nije dosta. Uvijek treba neko ko bi nekome pomogao. Tako da, a mislim da bi se možda trebao možda više preko medija pozivati na volontiranje, pa bi se možda više ljudi priključilo. David ističe kako mu se u vatrogasu najviše sviđa zajedništvo i dobra atmosfera u društvu, pozitivan stav i spremnost da svi zajedno učine nešto korisno za društvo. Stoga poziva što veći broj ljudi da se odvaže volonterski pomagati svojoj zajednici. U Krašiću je obilježena 70. obljetnica dolaska u to mjesto u služanjstvo iz Lepoglavske robijašnice zagrebačkog nadbiskupa kardinala, danas blaženika Alojzija Stepinca. Tim povodom emisu je predvodio varaždinski biskup u miru monsignor Josip Mrzljak. Koncelebriranom misom koju je predvodio varaždinski biskup u miru monsignor Josip Mrzljak obilježena je 70. obljetnica dolaska u Krašičko sužanjstvo, kućni pritvor zagrebačkog nadbiskupa blaženika kardinala Alojzija Stepinca, gdje su ga zatočile jugokomunističke vlasti.
O tom vremenu Blaženikova progona propovjedao je monsignor Juraj Batelja, postulator kauze za njegovo proglašenje svetim. Ovogodišnja 70. obljetnica dolaska nadbiskupa Stepinca u Krašić osobito je snažna poruka za radosno iščekivanje Božića, za prisjećanje da Bog ne zaboravlja čovjeka, da Bog ljubi čovjeka, da Bog po sinu svome spašava čovjeka, osobito onoga koji se u nj pouzdaje. O tom pouzdanju progovara danas prorok Baruh, pozivajući nas da se radujemo što nas se Bog spomenuo. Takva svjedočanstva vjere blaženika Alojzija Stepinca i na ovu su misu privukla hodočasnike i iz drugih hrvatskih krajeva, godišnje više od 50.000. Danas smo ovdje svjedoci na jedan poseban datum, datum koji je uvelike odredio povijest, ja bih rekao, Krašića, naše općine, a i puno šireg područja, kad je evo prije 70 godina počela pisati ta posebna povijest koja se tiče sužanjstva sve do smrti našeg blagopokojnog kardinala Alojzija Stepinca. Evo i možemo biti svi samo skromni, ponosni u tom današnjem datumu, u tom danu i ponosni na naše preče koji su evo uz našeg nadbiskupa, uz njegovog supatnika, velikog župnika Kračkog Josipa Vranekovića, cijeli evo narod Krašički i okolice, cijele župe Krašić posebno i s ponosom i dostojanstveno istrpio je te sve dane koji nisu bili laki kad smo bili evo ovdje ovaj kraj pod posebnom prismotrom i nadzorom posebno tadašnje milicije. Nije bilo lako nikome. Krašić se svojemu blaženiku, velikanu katoličke crkve, vjernici se nadaju uskoro i svetome Alojziju Stepincu, želi odužiti molitvom, štovanjem njegove žrtve i na taj način pokazati svoju odanost putu na kojega im je ukazao riječima: u tebe se, Gospodine, uzdam. I ove godine grad Čazma svojim stanovnicima i svima zainteresiranima omogućio uživanje na velikom klizalištu od 300 četvornih metara. Postavljeno je na glavnom gradskom trgu, a klizačima će biti na raspolaganju sve do nedjelje 9. siječnja 2022. Čazma je već niz godina poznata kao grad koji u potpunosti živi božićne i novogodišnje blagdane. Grad je takozvani put svjetla. Ulice i trgovi prigodno su ukrašeni. Društvo Naša djeca Čazma pobrinulo se oko ukrašavanja božićnog drvca, a u samom središtu grada postavljeno je veliko klizalište. Za klizalište ove godine 150.000 kuna. Najviše se raduju naši najmlađi, evo to već vidimo po interesu i danas. Danas je klizanje besplatno, inače 20 kuna sa klizaljkama, cijeli dan se mogu klizati za 20 kuna. Biće i doček nove godine na otvorenom i kao doček nove godine i za najmlađe, to će biti u podne kak svake godine i bude. Što ovo Čazmanci posebno vole, to je onaj veliki vatromet. Biće i vatromet. Osim klizanja, središnji Čazmanski trg ovog će adventa biti mjesto mnogih zbivanja za sve posjetitelje, od najmlađih do umirovljenika. Vikendima će se tako održavati koncerti kulturno-umjetničkih društava, glazbenih sastava, kazališne predstave i tradicionalna paljenja adventskih svijeća. Naša Čazma već niz godina postaje prepoznatljiva po adventskom uređenju, ali ono što me raduje, evo i sadržajno imamo dosta toga. Naša turistička zajednica pripremila je niz događanja koja će se odvijati evo, u 12. mjesecu pa sve do sredine prvog. Tu je božićna priča Salajevih u Grabovnici koja vjerujem da će biti posjećena unatoč ovim mjerama koje su dakle oko nas, koje su na snazi, ali pridržavat ćemo se i održat će se ta manifestacija. Pa evo i sam grad je okićen sa milijunima lampica i naši parkovi su baš onako, evo, salajevski okićeni, kako to on čini, on je u stvari okitio naše parkove i imamo put svjetla za dolazak gostiju koji dolaze u Čazmu od Davaca do Grabovnice. I niz sadržaja ovdje na gradskom trgu koje nam odrađuju naše udruge. Treba reći kako je grad Čazma i ove godine osigurao božićnice za umirovljenike. Pravo na božićnicu u iznosu od 150 kuna ostvarili su tako umirovljenici s prebivalištem na području grada Čazme, a koji mjesečno primaju mirovinu manju od 2000 kuna.
Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama, pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.